Mislimo da ova retorika od samog predsjednika vlade da je pretjerana i da ovakvo zapravo iživljavanje nad poduzetnicima, obrtnicima je pretjerano. Prije svega iz razloga što sam predsjednik vlade je izrazio jedno veliko ekonomsko nerazumijevanje situacije. Kada imate to na socijalnim mrežama, kada je izjavio da će se kava plastično povećati svega 2 lipe. Što znači da on nije bio ni svjestan koliko će zapravo doći do povećanja cijena. Druga stvar što bismo htjeli tu isto naznačiti i naglasiti, a to je da je predsjednik vlade imao sve državne službe, sve državne institucije, čitav jedan arsenal, dakle i službenika, i politika, i angažiranje zakonodavne vlasti, ovdje saborskih zastupnika. To je bilo najavljivano uvođenje eura kao kolosalni projekt, dakle politike vladajućih i tako dalje. I na kraju se ispostavilo da je ovaj projekt izrazito aljkavo napravljen. Dakle, tu ne mogu biti krivi poduzetnici i obrtnici, nego prije svega treba poći od samoga sebe, od svojih politika, od same egzekucije cijeloga projekta i na kraju dana preispitivanja da li on kao osoba koja je bio glavni za takav projekt bio svjestan koliko će cijene porasti. Dakle, to je broj jedan. Broj dva, on nema, dakle u samom zakonu za uvođenje eura, on nema nekakve instrumente kojima bi on mogao natirati da poduzetnici i obrtnici spuste te cijene. Dakle, to ne postoji. Dakle, cijena se formira na tržištu sukladno sa ulaznim inputima kao što su troškovi, prije svega troškovi energenata, troškovi plaće, ostali operativni troškovi, gdje se za određene još marže formira cijena. Osoba to može i ne mora prihvatiti. Dakle, to su osnove tržišne ekonomije. Ono što nas zabrinjava jest da ne vidimo da se on prijeti primjerice telekomunikacijskim kompanijama, za koje je vrlo svjesno da će 1. veljače vrlo vjerojatno kartelski odrediti povećanje cijena telekomunikacijskih usluga, a to nas brine zato što znamo da je u prošlim mandatima sigurno negdje oko 100 miliona eura odreknula se vlada u korist koncesija kako bi se poboljšale usluge svima nama korisnicima tih usluga. Da ne govorim da o tom ukidanju struje isti ti telekomi koriste tu povlaštenu struju, ratu struje koju ne znam da li postoji tako u Europi. I s druge strane, oni će sada vrlo vjerojatno kartelski povećavati cijenu. Evo, za ovu konferenciju smo se pripremili pa smo izračunali da je negdje oko 2 milijarde eura od 2013. do danas isplaćeno poticaja vjetroelektranama. Ponavljamo, 2 milijarde eura je isplaćeno poticaja vjetroelektranama da bi oni, kako su cijene na burzama prije svega negdje u 7. mjesecu ove godine, prošle godine, narasle, izašle iz sustava poticaja bez ikakvih penala, kako bi tu struju sada prodavali prije svega na mađarskoj burzi po puno većim cijenama, kako bi sada naša poduzeća sve odlazila na mađarsku burzu i kupovala tu struju po višestruko većim cijenama. Dakle, to smatramo da su stvari koje bi trebalo istražiti, gdje bi trebalo poslati inspektore i vidjeti na koji način se toliko novaca bacilo u vjetar i unatoč tome plaćamo i skuplju struju i skuplje usluge telekomunikacija. Vidite šta se događa sa bankama. Prema tome, to su stvari gdje bi država trebala štititi interese, a ne da se stalno udara po poduzetnicima, obrtnicima koji su, kao što smo rekli, kičma, odnosno žila kucavica našeg gospodarstva. Pa što se tiče subvencija za struju, to ćemo isto sad vidjeti krajem dakle, 2. i 3. mjeseca. Pitanje je isto kako su te subvencije bile davane tijekom prošle godine, jer osobno znam da su dakle, te poticaje dobivale i pravne i fizičke osobe koje nisu zaslužile takvu subvenciju, a s druge strane, tamo gdje je bilo prijeko potrebno da se subvencionira ili primjerice izgradi Banovina, dakle tamo se nije pomoglo. Dakle, vidjet ćemo sad šta će se dogoditi u 2. i 3. mjesecu, jer će cijene i dalje rast.
Na koji način će se to financirati, to je isto veliki upitnik. Prema tome, ja iskreno ne vidim da će to biti instrumenti kojima će vlada moći ući u koštac, a s druge strane, ona glavna poruka je da krive hvataju. Dakle, nisu ti kafići i frizerski saloni gdje su to i luksuzna dobra na kraju dana, gdje su povećane cijene, ti gdje bi država trebala slati cijelu svoju aparaturu istraživanja, dakle, određenih nezakonitosti.